još jedno iskustvo susreta s Isusom. Uz dosta zalaganja, bez većih problema, polagao sam ispite na fakultetu. Imao sam prilično realno mišljenje o životu, svijetu i čovjeku, sve dok me jednom prijatelj nije upitao: "Vjeruješ li ti u Boga?" "Ta ne znam ni sam. Taj Bog je nešto tako strano, daleko, u magli i oblacima. Još jedino stariji iz običaja vjeruju." "A znadeš li za Isusa Krista?" "Čuo sam nešto o njemu. Činio je čudesa dok je živio. Viđao sam ga raspetoga i čudio se zašto se križaju pred njim." Još mi je mnoga pitanja postavio prijatelj. Na većinu od njih ne nađoh odgovora. Počeh gubiti tlo pod nogama. Pojaviše se sumnje u ono moje realno mišljenje i zbrka u mislima. U meni se počela voditi ogorčena borba. Uz pomoć prijatelja poslanog od Boga, počela sam pomalo upoznavati tko je zapravo taj Krist. U meni je rastao i jačao jedan novi čovjek, koji je znao tko je, što je i odakle je, a toga prije nisam bio svjestan. Našao sam prijatelja Isusa, kojem sam mogao otvoriti svoje srce. Dragi prijatelju, možeš li se sjetiti kad si ti prvi put čuo za Isusa? Tko ti je o njem pričao? A sjećaš li se situacije kada si prvi put povjerovao Isusu? Pričaš li ti drugima o njemu? Gospina poruka od 25. rujna 1995. godine. Kraljica Mira kaže: "Draga djeco, danas vas pozivam da se zaljubite u presveti oltarski sakramenat. Klanjajte se njemu, dječice, u vašim župama i tako ćete biti sjedinjeni sa cijelim svijetom. Isus će vam postati prijatelj i nećete govoriti o njemu kao nekome koga tek poznajete. Jedinstvo s njim bit će vam radost i postaćete svjedoci Isusove ljubavi, koju on ima za svako stvorenje. Dječice, kad se Isusu klanjate, i meni ste blizu. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu."